koji ću koristiti u ovom ribolovu napravit ću potpuno od fluorokarbona. Evo, i to je znači cijeli sistem s kojim ću loviti ovdje. Evo. I on je napravljen potpuno od fluorokarbona, znači D-rig udica, znači bit će montaža kako se znači radi sa tom udicom. Fluorokarbon gotovo nevidljiv u vodi, fluorokarbon koji vodi do sistema opet se ne vidi i ja vjerujem da bi to morao biti sistem koji bi ovdje stvarno mogao polučiti dobar uspjeh. A evo, vrlo jednostavno, vrlo brzo i nije teško. Kad smo napravili cijeli sistem kako smo ga i zamislili, na D-rig udicu, znači montiramo bait band ili gumicu koja će držati mamce. Kako napraviti to najjednostavnije? Znači iglu moramo provući kroz alkicu na udici. Znači provučemo iglu kroz alkicu na udici, stavimo bait band, gumicu i zatvorimo iglu. E sad, da nam ne bi slučajno pobjegla gumica kad je provlačimo nazad, pomognemo si sa drugom iglom. Odu meni bojili. Pomognemo si sa drugom iglom. Stavimo iglu i sad provučemo gumicu do pola. Evo ga, do pola. I sad nam je cilj vratiti znači gumicu kroz ovaj lup koji je napravljen. Morat ću je ponovo zakvačiti i sad vrlo jednostavno pokušat ću iglom je kroz ovaj lup provući. Evo. Znači provukao sam, sad šta treba paziti? Znači uspio sam je provući kroz ovaj lup i to će biti najjednostavniji čvorić koji drži tu gumicu znači na D-rig udici. Znači sad izvadimo sve igle, lagano, da ne bi oštetili gumicu koja je osjetljiva, evo lijepo, i sad je vrlo jednostavno, samo zategnemo. Evo, i to je znači naša gumica za mamce koje ćemo odabrati. Evo, ja ću odmah već unaprijed, ja vjerujem da ću i početi tako loviti. Znači šta ću? Napravit ću jednu kombinaciju. Jedan snjegović, znači sa river, recimo popapicom, i sa jednom bojilom, isto river, evo. Nije ni važno, ali bojila i popica su tu. Šta radimo? Znači, normalno, popicu i bojilu stavimo na iglu. Kao i svaku dlaku, znači isto tako i gumicu. Opet stavimo, znači, na iglu, zatvorimo, prevučemo bojilu, lagano treba gumicu navući na vrh, da se ne bi oštetila na ovaj oštri dio. Znači tu je malo povučemo, evo, i izvučemo iz bojile van, ponovo zatvorimo. Šta je bitno? Bitno da se samo ne ošteti, to je važno. Sad je zatvorimo i ponovo ćemo je, znači, piknuti i navući po papicu. Evo ga, tup, tup i ide gore po papicu. I opet lagano samo nategnemo. Evo. To, maknemo iglu, rastegnemo gumicu, rastegnemo gumicu, bojile povučemo dolje i slobodan dio gumice koji smo izvukli prebacimo preko popapice. Evo, i spojimo ga jednostavno na drugoj strani. Evo, D-rig montaža spremna za zabacivanje. Mislim da ne može biti jednostavnije nego što je. Evo, vrhunska mustardova udica, već pripremljena, znači, za D-rig montažu, dobre popice, i ja vjerujem da tu popica i bojila, mislim da je to već nekakva garancija za nešto očekivati. Evo, znači moja fluorokarbonska montaža je gotova, spremna za zabacivanje.
Baš sam zadovoljan. Krasan griz, krasan. Preko hranilišta, preko spruda i lijepo ga je stisnuo. 15 minuta poslije hranjenja. I pići mi u drugu obalu, idemo ga malo. I točno Ivek i ja sjedimo i gledamo kako šaran ruje. Ide prema hranilištu. I rekao, počeli su se hraniti, sad će tamana hranilište. I dom. I nije jaki griz bio, samo je swinger se zalijepio gore i kako sam ga lijepo izvukao. Ne ide gore. Lijepa ljuska. Jako lijep šaran. Kako je jak. Nevjerojatno je jak. Da ga malo prišpanamo. Prekrasan. I kao što bih ja uvijek rekao, to je to. Evo, i sistem koji sam predstavio. Mustad D-Rig, znači udica, Cruikshank Elite, Phantom Katranov 0,40 fluorokarbon, 120 gramsko olovo standardno sa strane Safety Bolt Clip i evo ovo što smo znači htjeli da nam sistem bude potpuno nevidljiv sa malo otpuštenom strunom, da leži na dnu, znači Katranov 0,50 Phantom umjesto lead kora. Evo i pokazalo se znači kao vrlo djelotvoran sistem. I Neon 0,33. Za sad dobitno. Idemo dalje. Krasna ljuska. Predivna velika riba. Vrlo moćna. Stvarno divota. Stvarno divota.
vrlo malo ispikan, potpuno cijel, sve ljuske na broju. Strahovit borac, kakve peraje lijepe. Krasno. Koja je ovo repna. Divota, ajde, idi u svoj drnić. Krasno.